Ivan Penava na opozivu premijera Plenkovića je to posebno naglasio i istaknuo. I mislimo da je zapravo to i utjecalo da se dogodi ovo što se danas dogodilo, da je uhićen župan Vukovarsko-srijemske županije, županije koja je po Eurostatu zadnja, na zadnje mjesto, ali zapravo prva, ali po negativnom iseljavanju, u cijele Europske unije. Znači i od Bugarske i od Rumunjske, Vukovarsko-srijemska županija je najgora. Bio sam tamo predsjednik županijske organizacije Domovinskog pokreta za lokalne izbore. Vidio sam njihov modus operandi. Kupi, ucjeni, slaži, prevari. Tako oni funkcioniraju. To je se vidjelo na ovom slučaju gdje je prije godinu dana, prije Uskrsa, Dekanić napravio saobraćajnu nesreću. Recite mi što je policija radila godinu dana. Ja očekujem da podnese ostavku i načelnik policijske uprave Vinkovačke, ako njemu treba godinu dana da ustanovi ko je vozio auto, a postojali su i svjedoci koji su oni pokušali utjecati na njih, kupiti ih, ucijeniti ih, jer to je njihov modus operandi. Oni tako rade. I što su dočekali? Namjerno su odvukli. Tu je odgovornost i ravnatelja policije, ali i ministra Božinovića, gdje su oni to dovukli. Jer drugi krug izbora za župana je bio 4.6. Ako on bude do, u istražnom zatvoru do 5.6. nema ponovljenih izbora. A oni bi izbore sada izgubili u Vukovarsko-srijemskoj županiji. To je napravljeno samo radi toga da dovuku do kraja, da može zamjenik preuzeti njegovu funkciju, on će podnijeti ostavku nakon 2 mjeseca istražnog zatvora. To smo već gledali, to se već događalo, ništa to novo nije. Trebala je policija reagirati u roku 3 dana, ako niste u stanju ustanoviti ko je vozio auto, ali to govori o osobi, o gospodinu Dekaniću. Prijatelju moj, preuzmi odgovornost. Jer se to dogodilo, je, stani, reci, je, to sam napravio, plati štetu na auto, jer to je županijski auto, i podnesi ostavku. To je mrvica moralnosti u čovjeku ako ima. Nažalost, mi je izgleda tražimo tamo gdje je nema, od načelnika općina do predsjednika vlade. Očekujete li vi da Dekanić sada podnese ostavku ili mislite ovo što ste rekli da će se probati različno da se izbjegnu? Ja mislim da neće podnijeti ostavku, da će razvući, evo bit ćemo svjedoci, tu smo svi, svaki dan vidit ćemo, će podnijeti sutra ostavku pa da se raspišu novi izbori. Ovo je HDZ i napravio, zato kažem tu je odgovornost i ministra Božinovića, policije, oni su namjerno razvukli slučaj. Pa recite mi, molim vas, koja to policija u svijetu ne može utvrditi u roku 3 dana ko je vozio auto, po otiscima, prsti, po svemu, utvrde u roku 3 dana, ma i manje. Njima je trebalo godinu dana da bi dovukli to do sada, pa da bi sad bio u istražnom zatvoru, pa da bi to sad prošlo vrijeme i onda će on podnijeti ostavku u 6. mjesecu, pustit će ga van da se brani sa slobode, zamjenik će preuzeti i županija ide i dalje u demografsku katastrofu. Kao što sam rekao, županija po iseljavanju prva po Eurostatu u Europskoj uniji. To je sramotno, to je, ali to štiti Andrej Plenković, to štiti. To se vidjelo po Gabrijeli Žalac, to se vidi i po saborskom zastupniku Šariću, gdje njegova prijava, gdje je plaćao iz gradskog proračuna članarine HDZ-a, kupovao parfeme, to stoji 2,5 godine, nitko ne poduzima ništa. Recite mi zašto, što DORH radi, što radi USKOK, što radi državna odvjetništva. Zašto tako kad je u pitanju HDZ-ovi načelnici, gradonačelnici, župani, zašto se to tako radi? Da vi napravite prometnu nesreću ili ja, vidjeli bi kako bi policija odradila svoj posao u roku 24 sata. Kad se od njima radi, pa kad imate i poruke da idu prema premijeru, svi šute i prave se, nismo mi krivi, jer računaju da će se to odvući i da će to otići u zastaru i da će to ljudi zaboraviti.